Krunoslav Zadravec, rođen 1958. godine, dragovoljno se priključuje 1991. godine u 108. brigadu Zbora Narodne garde Republike Hrvatske kao bitnički dočasnik, a poslije u činu vodnika i narednika. Tijekom Domovinskog rata sudjelovao je u svim akcijama i bojnim djelovanjima Novogradiškog ratišta te ratištu Bosanske Posavine. Nakon demobilizacije topništva, krajem 1992. godine, prelazi u logističku bazu, graditeljska struka, na mjesto referenta za električne instalacije, a 1994. godine prelazi u Ministarstvo obrane u službi graditeljstva kao vojni službenik. Sudjelovao je na izgradnji vojarne u Gornjim Andrijevcima, na poslovima nadzora nad izvođenjem građenja i praćenja realizacije građenja te izgradnji radara na području Slavonije. Za sudjelovanje u Domovinskom ratu te iznimne zasluge odlikovan je spomenicom Domovinskog rata 1990-1992. Umirovljen 2014. godine kao hrvatski ratni vojni invalid, angažirao se u radu udruge 108. brigade Zbora Narodne garde kao predsjednik kluba topnika te iskreno i požrtvovno pomaže svim svojim suborcima i braniteljima u ostvarivanju njihovih prava. Višegodišnji je član Upravnog odbora Lige malog nogometa Slavonski Brod, njezin predsjednik te dugogodišnji tajnik. Organizator je božićnih malonogometnih turnira i redovnih natjecanja malonogometnih klubova. Kako bi zahvalili za sveukupno sudjelovanje u Domovinskom ratu i obrani suvereniteta Republike Hrvatske, dugogodišnje nesebično volontersko djelovanje u mirnodopskom vremenu na dobrobit građana i grada Slavonskog Broda dodjeljuje se grb grada Slavonskog Broda.